Ivan Milošević otkrio je da mu prijete te da je sve prijavio policiji. Na koga misli ne želi konkretno reći. No poručuje, u HDZ-u se stvara atmosfera straha i ucjena. Ja sam progovorio javno o tome da sam u proteklih 15 dana dobio nekakve anonimne kaznene prijave. Nemojte misliti da i u ovaj stožer ne dolaze prijetnje i ucjene. Međutim, od samog početka to govorim, danas ću ponoviti. Ne da me se niti prestrašiti i ne možemo se ucijeniti. Vlada je sredstva.